Dobro večer svima. Evo, izbori se polako, broj glasova se približava svome kraju. Ja želim ovom prigodom čestitati gospodinu Tomislavu Tomaševiću na ulasku u drugi krug sa stvarno premoćnim brojem glasova. Još ne znamo koja je ta druga osoba s koja će biti u drugom krugu, no eto, mene raduje da jedan od dva kandidata promjena je ušao u drugi krug. Ja bih htio također zahvaliti svim ljudima koji su sudjelovali u mojoj kampanji, pogotovo koji su radili na terenu, ali članovima mog stožera koji su cjelodnevno i cjelovečernje radili vrlo predano, vrlo aktivno, vrlo iskreno na kampanji. Mislim da smo naše poruke građanima uspjeli prenijeti. Rezultat je takav kakav je, svi ga više manje sada znamo. Ono što je važno da mi kao SDP i ja kao gradonačelnički kandidat želimo promjene u ovom gradu. Dakle, mislim da ćemo zajedno surađivati i dalje na našem projektu unošenja promjena u grad Zagreb. Promjena koje su tako predominantno građani na ovim izborima zahtijevali i pokazali svojim glasovima da ih žele. Još jedan put čestitke gospodinu Tomaševiću, vidit ćemo to će biti u drugom krugu, a mi ćemo zajedno s njim dati punu podršku na izborima za 15 dana.